Berba grožđa vrhunac je vinogradarske proizvodnje. Od pamtivijeka je na našemu području započinjala u rujnu posljednjih godina i krajem kolovoza, ove bi godine mogla krenuti već krajem 7. mjeseca. Neke najranije sorte grožđa već su navodno spremne za berbu. Faza šare, odnosno šaranja, je već krenula. Primio sam nekakve video materijale od jučer, znači u Iloku Solaris kao jedna rana sorta ujedno koja će se obrađivati kroz projekt, već sada je berba u tijeku, tako da dosta ranije možemo očekivati ako se nastave ovakvi vremenski uvjeti. To s jedne strane ne ide na ruku proizvođačima, budući da ovako prisilno i brzo dozrijevanje donosi i negativne posljedice, znači gubimo na aromatici, gubimo u vinima. Sve je to posljedica klimatskih promjena koje u značajnoj mjeri utječu upravo na vinogradarsku proizvodnju koja ne pamti ovakvu situaciju. I puno iskusniji i puno većeg staža enolozi ne pamte da je ovako bilo do sada, da je tako rano loza krenula u vegetaciju, da je tako rano krenula faza šare, tako da možemo samo postaviti sebi pitanje šta nas u budućnosti očekuje. Ista je situacija i u drugim vinogradarskim regijama Europe, pa i u susjednoj Vojvodini na obroncima Fruške gore, jer klimatske promjene ne poznaju granice. Sve ono što smo slušali i pričali u zadnjih 10 godina, evo sad smo svjedoci da to i doživljavamo, svjedoci smo velikih promjena u smislu čestih pojava i vetrova i grada i evo visokih temperatura, tako da to zaista su stvari sa kojima moramo živjeti, na koje se moramo navići, ne samo mi nego naravno i naši vinogradi, i u tom smislu mi moramo dati svoj maksimum kako bi uskladili naše vinogradarstvo sa svim tim što nas čeka u budućnosti, ali to i ne tako u dalekoj budućnosti, nego ona je faktički već postala realnost. Postoje načini kako se mogu ublažiti posljedice klimatskih promjena, pa čak i iskoristiti u pozitivnom smislu, poručuje znanost. Visoke temperature su nešto čemu ćemo se morati prilagođavati, ali za prilagođavanje ovakvim ekstremnim temperaturama će trebati ipak puno više promjena kako u samoj agrotehnici i ampelotehnici u sustavima uzgoja, a sigurno da i danas postoje nekakve tehnike kojima bi mogli ublažiti negativan utjecaj ovakvih visokih temperatura. Međutim, sve te mjere traže dodatna ulaganja na koja zapravo ovoga trenutka proizvođači nisu svjesni. Dijelom možda i zbog toga što nisu svjesni rizika koji postoje zbog ovakvih vrlo, vrlo ekstremnih temperatura. Situacija u vinogradima za sada je još uvijek obećavajuća, ali previsoke temperature koje se najavljuju i sljedećih dana nikome neće ići u prilog. Preko 38-40 stepeni Celzijusa, gotovo sve u biljkama staje, samim tim procesi fotosinteze, tako da tu nemamo nekog napretka, nego se biljka jednostavno muči. U tom smislu ovako visoke temperature nisu poželjne, ali u odnosu na neke druge kulture i na ostatak poljoprivrede ne očekujemo tako dramatičan uticaj tih previsokih temperatura. Zato se vjeruje da će, unatoč svemu, sve u konačnici dobro završiti.